Jedino Bog pozna sve naše i njihove putove koji vode do beskraja drugog svijeta. Na ovome samotnome mjestu gdje se ostaje bez riječi, doznala sam da su u tu istinu vjerovali mnogi prije doba tišine. Svi oni su prolazili zemljom čineći dobro. A oni drugi, ubojice ljudi od početka, voljeli su samo sebe. Oni su imali strašnu silu mraka. Zlo se oslobodilo i demoni tame su zavladali cijelim svijetom. A onda se dogodilo nešto nezamislivo. I kotač povijesti se okrenuo unazad. Prošla su mnoga stoljeća dok se prognana djeca svjetla nisu opet udružila i narodi nanovo počeli graditi svoju slobodu. Auditor sve kope podiže poreze da bi mogu financirati armiju. Narod se puli. Na velikom saboru Libertina u Hazmi čuće se kako i šta dalje. A za svaki slučaj klonite se ceste na kojima se patrole zbog armije. Imaš pravo. Lucija mora u Hazmi poprimeniti za sliku kod Skoposa Lusaka. Jorgovanova pčele uvijek hrade dok on hoda okolo. Naši novi prijatelji Adrian i Bodil idu na Južno more u Sakru. Znači, vidite kao predstavnici Brdovila na tajni sastanak u Bertine. Thank you.
jedan jedini dan je bio problem pričave. Ne, mi stoljećima tražimo komade izgubljene istine, stoljećima tražimo izgubljene snove. Nemaš ti pojma šta nosiš za sobom, mnogo su se mudrije glave od tvoje koturale, čisto zbog spomena četvrte knjige. Ne bi nolac bitniji. To kupuje i živote i mudrost i sve. Ajde, ne možeš, što ćeš pobjeti, a? Jer nećeš! Imam se!